Ukleti stadion, ruglo i sramota ne samo Zagreba, već i cijele Hrvatske. Kako je nastao ovaj stadion, zašto se već više od 20 godina bezuspješno obnavlja i ima li uopće rješenja za njegovu ponovnu izgradnju? Saznat ćete ako ostanete sa mnom. Pozdrav Lažovi, da krenemo od nekog početka. Kako je ponos Zagreba Dinamo uopće završio na Maksimiru? Godina je 1912. Dinamo tada još nije ni postojao, a zagrebački najbolji klub bio je Hašk, koji je na Sveticama sagradio igralište u zakupu od zagrebačke nadbiskupije s kapacitetom za 6000 ljudi. Iako je imalo male tribine, igralište je bilo blatnjavo i neadekvatno. U međuvremenu građanski postaje vodeći zagrebački klub, no nije imao svoj teren. 20. godina prošlog stoljeća izgradili su mali stadion u Koturaškoj za 18.000 gledatelja. Nakon Drugog svjetskog rata, komunističke vlasti ukidaju ime građanski i osniva se Dinamo, nasljednik tog kluba. Dinamo je praktički bio beskućnik, te je neko vrijeme stacioniran na Šalati. Godine 1948. seli se na Maksimir. Klub je najprije izgradio drvenu baraku koja je služila za slačionice, a godinu kasnije i zidanu zgradu na južnom dijelu stadiona. Podignuti su i nasipi za stajanje, a na zapadnom dijelu stadiona izgrađena je mala drvena tribina sa 30 sjedala. Uređeno je igralište s atletskom stazom. Stoji na stranicama GNK Dinama. I konačno, početkom 50-ih kreće realizacija gradnje stadiona kakvog danas znamo prema projektu Vladimira Turine. Krajem 1953. počela je izgradnja zapadne tribine sa 6262 mjesta i tribina za sjedanje ispod njih, što je dovršeno 1954. godine. Sjeverna tribina kapaciteta 16.000 stajaćih mjesta građena je od 1953. do 1955. godine. Oko 1955. sagrađeni su zapadni ulaz, blagajne, sanitarni čvor na zapadu i željezna ograda oko stadiona, prema projektu arhitekta Marijana Haberlea. Istočna tribina sa 12.300 sjedećih mjesta, istočno stajanje sa 18.000 mjesta i pomoćno igralište s manjom tribinom 4.000 sjedala podignuti su 1961. godine. Izgradnja južne tribine započela je 1964. a dovršena 1969. godine. Na njoj je 5000 sjedećih i 10000 stajaćih mjesta. Nova tartan staza uređena je 1970. godine. Stadion je tada mogao primiti oko 60.000 ljudi, a gradnja je službeno završila 1975. Iz ove kronologije je očito da stadion od samih svojih početaka ima problema s realizacijom. Još veća muka pratila ga je kad se potkraj 1990. krenulo u sveobuhvatnu rekonstrukciju. Ovaj je zadatak došao u ruke arhitektima Branku Kinclu i Nikoli Filipoviću. Godine 1998. ruši se sjeverna tribina te na njezinu mjestu sagrađena nova s ostakljenim poslovnim prostorima prema Maksimirskoj ulici. Uz to su na istočnu i južnu tribinu postavljene stolice. Obnovljen je i zapad s VIP ložama. Šlag na tortu trebale su biti tribine uz sam teren gdje je danas atletska staza, čime bi se znatno pojačao kapacitet stadiona. No krajem 1999. umire prvi hrvatski predsjednik Franjo Tuđman, što je prema riječima tadašnjeg direktora Dinama Mirka Novosela bilo presudno. Da je Franjo Tuđman živio samo 2 mjeseca dulje, imali bismo završen Maksimirski stadion. Trebalo nam je samo još 30 radnih dana da se u funkciju stave poslovni prostori ispod sjeverne tribine. Već smo imali potpisane ugovore sa zakupcima, a onda su slijedile promjene projekta i ne znam što se zbivalo jer sam tada već bio izvan kluba, ali do tada smo uložili oko 100 milijuna maraka i trebalo investirati još oko 20 milijuna da stadion bude završen, rekao je Mirko Novosel. Otac se u Maksimir ponešto ulagalo, no riječ je o sitnim stavkama, često kozmetičkim. Godine 2011. promijenjen je travnjak ispod kojeg je postavljeno grijanje, a postavljene su i nove sjedalice. Zagrebački gradonačelnik Milan Bandić 2013. priznao je kako je od sredine 90. u stadion uloženo 800 milijuna kuna. Ali da bi dobili malo bolju sliku o ovoj tragikomediji, ajmo kronološki baciti sva događanja od 1997. do danas.
Jesen 1997. arhitekti Branko Kincel i Nikola Filipović izgradili su prvi projekt preuređenja stadiona, nakon čega su na istočnu i južnu tribinu postavljena sjedala, a godinu poslije srušena je sjeverna tribina. Prosinac 1998. tadašnji Dinamov direktor Mirko Novosel najavljuje završetak radova na sjevernoj tribini do 21. ožujka 1999. a okončanje svih radova do 30. lipnja 2000. Prosinac 1999. Mirko Novosel, sve je to gnjilo, južnu tribinu treba srušiti, ona je zato i predviđena. Ubrzo su obustavljeni radovi na stadionu. Svibanj 2001. Milan Bandić kaže, za dovršetak zapadne tribine treba još 15 do 20 milijuna maraka, sačuvat ćemo atletsku stazu i do kraja godine stadion privesti svrsi. Lipanj 2001. Bandić najavljuje investiciju vrijednu 15 milijuna maraka za završetak sjeverne tribine i nastavak radova na zapadnoj. Radovi bi trebali započeti u kolovozu i trajali bi 6 mjeseci. Siječanj 2002. Bandić kaže, kraj svih radova je do srpnja 2003. Svibanj 2003. Vlasta Pavić, tadašnja gradonačelnica. Nadam se da će stadion biti gotov za 2 godine. Gradonačelnica prilikom obilaska gradilišta najavljuje završetak sjeverne i zapadne tribine do kraja 2004. godine. Siječanj 2004. Bandić kaže, do kraja 2005. stadion mora biti gotov. Veljača 2004. Bandić najavljuje završetak radova na sjevernoj tribini do 15. lipnja 2004. a okončanje svih radova na stadionu do 2005. godine. Ožujak 2004. Bandić, uopće ne sumnjam da će sjeverna tribina biti završena do 15. lipnja. Studeni 2004. U proračunu grada Zagreba za 2005. planira se 66 milijuna kuna za nastavak radova u Maksimiru, a kao rok za okončanje obnove stadiona spominje se kraj 2006. ili početak 2007. godine. Travanj 2005. Bandić najavljuje referendum o nastavku ulaganja i radova u Maksimiru. Siječanj 2006. Ladislav Prežigalo, pročelnik gradskog ureda za gospodarstvo, najavljuje da će grad stadion dati u 15-godišnju koncesiju njemačkoj tvrtki Alpine Project Finance, koja će stadion završiti 2007. godine. Prosinac 2006. Bandić najavljuje početak radova u drugoj polovici 2007. a okončanje do kraja 2008. godine. Listopad 2007. IGH i Jure Radić predlažu alternativno rješenje, jeftini stadion na Laništu. Tada gradonačelnik Bandić najavljuje referendum kojim bi građani trebali odrediti lokaciju stadiona. Listopad 2009. Skupština grada Zagreba odbacila je prijedlog o raspisivanju referenduma o sudbini stadiona. Ožujak 2010. Bandić kaže, stadion Maksimir bi prema mom mišljenju trebalo konzervirati na 10 godina jer sada nije vrijeme za gradnju velebnih zdanja. Za 5-10 godina možda, tko zna. Lipanj 2011. Bandić opet kaže, nemam kuraža potpisati investiciju od 200 milijuna eura bez da znamo što građani misle. Listopad 2012. Grad je odustao od rekonstrukcije Maksimirskog stadiona i gradnje novog na Kajzerici. Natječaj na kojem je kao ponuditelj izabrana austrijska tvrtka Alpina, koja je za 4,9 milijardi kuna trebala obnoviti posao, poništen je. Prosinac 2013. Bandić kaže, Maksimirski stadion obnovit ćemo do 2015. Krov stadiona će se financirati putem međunarodnog natječaja. Južna istočna tribina također će na natječaj, a rebalansom proračuna u 2014. osigurat će se sredstva iz proračuna za sjevernu i zapadnu tribinu. I tu naravno nije kraj, već se priča nastavlja i do danas. Dinamo, a i hrvatska nogometna reprezentacija nastavljaju se sramotiti pred Europom, pa i cijelim svijetom igrajući na ovom rugu. Za viceprvake svijeta čak i nije toliko bitno da igraju u Zagrebu. Imamo Poljud, a uskoro će biti završeni stadion u Osijeku. I bilo bi logično da do daljnjeg vatreni izbjegavaju Zagreb u širokom luku. Ali svi se pitamo kako je moguće da toliko hvaljeni i sposobni ljudi u Dinamu nisu u stanju svojim navijačima osigurati barem osnovne uvjete kako bi mogli uživati utakmicama plavih bez straha da će se dogoditi neka tragedija urušavanjem samog stadiona. U čemu je u stvari problem?
Dinamova uprava kaže kako je nemoćna jer je stadion u vlasništvu grada Zagreba i oni bez pristanka gradskih vlasti ne mogu ništa poduzeti da se riješi pitanje stadiona. Kažu da grad praktički blokira svaki pokušaj da se nešto pokrene jer Dinamo bi kao vrlo brzo našao sponzora koji će uložiti u sam stadion. Koliko je istine u ovoj priči prosudite sami. Stadion jest u vlasništvu grada, a grad mora sufinancirati održavanje stadiona što je u stvari dugoročno neisplativo, jer bolje je novac za održavanje uložiti u izgradnju novog ako već sam grad želi zadržati vlasništvo nad njime. I zato se ja pitam kako uopće ovakva situacija može odgovarati gradu da u svom srcu ima takvo jedno ruglo dok bi se istovremeno kurčio pred Europom organizacijom svjetskog kupa u skijanju. S obzirom na to kakva nam je država, ova cijela situacija i nije toliko nelogična. Pa bolje da je stadion ovakav kakav je sad jer je neiscrpan izvor poslova za razne rođake koji će i dalje umakati svoje prste u pekmez. Da li stvarno vjerujete da se pitanje stadiona odavno nije moglo riješiti? Ja ne vjerujem, jer stvar je u stvari vrlo jednostavna. Sjednemo za stol i u 5 minuta dođemo do rješenja. Znači, Milane, grad nema novaca da izgradi novi stadion, ali bi dalje htio ostati u njegovom vlasništvu. Ok, dajte nam koncesiju na, ne znam, 25 godina, a mi ćemo pronaći investitora ili ćemo sami napraviti novi stadion ako ćemo imati novaca. Grad više ništa ne mora ulagati. Novac poreznih obveznika će ostati netaknut i grad će još zaraditi od svega toga. Reci jednostavno koliko košta godišnje korištenje stadiona i bok rođo. A mi ćemo fino smanjiti proračun kluba sa 50 na 40 milijuna eura godišnje i s tom lovom ćemo u 5 godina napraviti novi stadion. Znači, uložit ćemo 50 milijuna eura i to nam odbijate od koncesije koju moramo plaćati za korištenje stadiona gradu. Znači, ako godišnje moramo plaćati gradu, bubam sad, 2 milje eura, a uložili smo 50 milja, za 25 godina gradu ostaje stadion u koji svih tih 25 godina nije uložio niti jedne lipe. Čist račun, duga ljubav. Jel to pošteno? Pa naravno da je. Jel to moguće napraviti? Naravno da je i svima bi bilo u interesu. I klubu, i gradu, i navijačima, i cijeloj Hrvatskoj. A i Milan bi dobio nove poene kod građana jer više ne bi čupao iz proračuna nego ga punio. Naravno da je ova priča onako odokativna i da će neki sad napisati hrpu komentara tipa da GNK Dinamo kao udruga građana ne može graditi vlastiti stadion. Ok, ne može, ali ajmo privatizirati klub onda, pa će moći. Nek se napokon zna tko je gazda u Dinamu, mislim na papiru da se zna tko je gazda. E, pa mi smo to već pokušali, reći će uprava Dinama. Da, kao pokušali su 2018. godine i šta se u stvari dogodilo. Kaže ovako, povjerenstvo za profesionalne sportske klubove je na sjednici održanoj 22. svibnja 2018. godine odlučilo uskratiti suglasnost na elaborat o preoblikovanju građanskog nogometnog kluba Dinamo iz Zagreba. Razlog uskraćivanja suglasnosti proizlazi iz činjenice da je povjerenstvo utvrdilo da popis članova kluba nije usklađen s odredbama članka 12 stavka 4 Zakona o udrugama, a koji je sastavni dio elaborata, a što po ocjeni povjerenstva predstavlja neusklađenost s prisilno pravnim propisom, pri čemu se povjerenstvo konzultiralo i s odgovornim državnim tijelima i nadležnim regulatorom. Napominjemo kako klub može u svakom trenutku u kojem otkloni utvrđenu neusklađenost povjerenstvu ponovo uputiti elaborat u kojem će biti uvažene sve primjedbe povjerenstva do sada iznesene u postupku dragovoljnog preoblikovanja, no s financijskim izvješćima i izvješćem ovlaštenog revizora koji će uvažiti protek vremena te poslovne događaje nastale do dana podnošenja predmetnog elaborata. S poštovanjem, Središnji državni ured za šport. Nedugo nakon te odluke oglasio se Dinamo s pomalo čudnim objašnjenjem. GNK Dinamo je zaprimio odluku povjerenstva za profesionalne sportske klubove koje djeluje pred Središnjem državnom uredu za šport kojom je privremeno uskraćena suglasnost GNK Dinamu za preoblikovanje. Osnovna primjedba za uskraćivanje suglasnosti je izostanak osobnog identifikacijskog broja OIB-a u popis članova. Razvidno je iz dostavljene odluke, a i povjerenstvo to izričito navodi da, nakon što se otklone navedene primjedbe te ažuriraju financijski izvještaj s obzirom na protek vremena od dana predaje elaborata, GNK Dinamo može dostaviti dopunjeni elaborat. Znači, to je bilo u 5. mjesecu 2018. godine. Danas, skoro 2,5 godine kasnije, pojeo vuk magare.
Dakle, definitivno nije stvar u tome da se ne može, nego se ne želi iz razno raznih privatnih interesa. Tako stvari kod nas jednostavno funkcioniraju. I za kraj, samo nekoliko primjera kako se može i to za vrlo malo novaca. Turski Antalya stadion izgrađen je 2015. godine, a stajao je oko 35 milijuna eura. Kapacitet stadiona je oko 32 tisuća mjesta. Turski Eskişehiru ima stadion kapaciteta oko 34 tisuće ljudi i postigao je također sličnu cijenu. Nedavno odigrana utakmica protiv Mađarske na Grupama Areni kapaciteta 23.700 sjedalica pokazala je kako se niti jedan stadion u Hrvatskoj ne može mjeriti s tim stadionom. Gradnja tog stadiona koštala je nešto skuplje nego stadioni u Turskoj, ali cijena također nije prešla granicu od 50 milijuna eura. Albanija, stadion Arena Kombetare u Tirani. Ovo je najmoderniji stadion u ovom dijelu Europe. Ima kapacitet od 22.500 gledatelja i izgradnja je trajala 3 godine. Nogometni savez Albanije je uz donaciju UEFA uložio 10 milijuna eura, dok je privatna kompanija uložila dodatnih 50 milijuna, te će preuzeti zaradu od poslovnog kompleksa u sklopu kojeg je sagrađen hotel Marriott Tirana. Šta smo naučili iz ovog videa? Ja sam bio isto na rukovodećim, rukovodio sam bio i nikoga nisam iznevjerio i žrtvovao sam toliko dana i toliko noći da sam morao sam postati pijanac jer sam se nalazio u takvom društvu. I šta, u društvu rukovodioci, pijandor. I sam rekao, pa ne može tako. Ako ste mene izabrali da budem na takvom mjestu, ja ću primit ću taj posao, ali samo da i odgovarat ću za taj posao. A ne da dođe neko. Gdje se čeva svi rukovodioci pijanci? Da. Dobro, ja mogu se i ja pohvaliti, ja sam bio isto rukovodio s pijanaca. Jel... I... Dobro što ja. Ovo nije predbacivanje, nego edukacija. Vi budite prijatelji. Vi preuredite diskoteku. Zatvorite kafić. Razbite diskoteku. Razbite hotel. Imamo, ja ćemo sve platiti. Let's go.